Poštovani predsjedniče Vlade, poštovani članovi Vlade, imam pitanje za vas. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova raspisalo je pred mjesec dana natječaj za 150 mladih osoba tražeći kvalifikacije, visokostručne kvalifikacije i znanje nekoliko stranih jezika, tražeći isto tako 6 mjeseci intenzivnog rada uz primjerenu naknadu od 100 kuna za mjesečni pokaz. To je ono što ste vi tražili za intenzivan rad, 6 mjeseci mladih osoba koje bi trebale služiti kao časnici za vezu tijekom hrvatskog predsjedavanja Vijećem EU. Istovremeno, ova Vlada je predvidjela 4,2 milijuna kuna za nova auta. Istovremeno, predvidjeli ste pola milijarde kuna troškova za ukupno za predsjedanje Hrvatske Vijećem EU. Kad se uzmu u obzir ove brojke koje sam navela, koliko vam je važno zadiviti svoje prijatelje, činovnike iz Brisela, a koliko vam je važno zadržati mlade u Hrvatskoj, kada već provodite ovakvu politiku? Jeste li uopće svjesni da je Savjet mladih oštro osudio ovakav način natječaja i oštro osudio i zapravo rekao da je jedini zapravo način da se mladi zadrže, da ih počnete cijeniti? A mladi odlaze iz Hrvatske, odlaze iz domovine, jer ovdje kažu da im je najveći problem što predstavljaju jeftinu radnu snagu ili loše plaćenu snagu, a vi ste ovim natječajem to pokazali. Odgovor, izvolite. Hvala lijepa, zastupnice Čikotić. Znate, kad sam ja počeo raditi u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, moja plaća bila 1300 kuna mjesečno. 1300 kuna mjesečno. I tad sam znao 4 jezika kao što znam i danas. To vam govorim zato što je posao časnika za vezu ili popularnih lijazonaca jedna zgodna prigoda nekome ko je mlad, ko želi steći jedno iskustvo koje nema šanse da će ga steći narednih ne znam koliko godina, jer Hrvatska će predsjedati idući put Vijećem Europske unije za jako veliki broj godina. Ti koji su danas mladi i svježi ili na fakultetu ili ga netom završili, sigurno neće biti fokusirani na takvu vrstu posla. Ovo je uobičajena stvar. To rade i druge zemlje, to rade sve zemlje koje predsjedavaju Vijećem Europske unije i pokušavaju privući mlade. Imate tri modela. Jedan je da kažete mladim ljudima koji su tek startali u ministarstvu da oni budu liazonci. Ja sam i to radio, nije mi bilo teško. Druga je da angažirate nekakvu agenciju pa će vam dati prekrasne mlade ljude, žene, muškarce, da budu praktički hostese, da budu svi lijepo obučeni, da svi izgledaju gotovo isto. To je radila Francuska, recimo, 2008. Svi su izgledali identično. Ili da pitate mlade da li žele dati doprinos. Naše će predsjedanje Vijećem Europske unije biti jako uspješno. Biće referentno, biće pamtljivo, biće jako dobro kao što je bio ovaj summit sa Kinom, biće jako dobro kao što je bilo naše predsjedanje odborom ministara Vijeća Europe. Biće jako dobro jer smo i revitalizirali srednjoeuropsku inicijativu. Sve se to dogodilo u zadnjih godinu dana. U zadnjih godinu dana, u vrijeme naše vlade, stoga i potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova u najužem krugu sa svojim belgijskim kolegom za izbor glavne tajnice Vijeća Europe. O reputaciji u međunarodnim krugovima u okviru Europske unije, države, vlade, tu možemo raspravljati. Ja ću vam reći kako nas gledaju kolege s kojima komuniciramo stalno. Gledaju nas dobro. Gledaju nas kao vladu koja je u zadnje 2,5 godine, a točno je prije koji dan prošlo 2,5 godine mandata ove vlade, od onih 9% kada ste i vi bili angažirani u onoj prethodnoj vladi, došla na 66% ugovorenih sredstava, gdje je 86% sredstava za natječaje raspisano, gdje ćemo u ovoj financijskoj perspektivi plus 3 godine, to vam je 2023. praktički iskoristiti sve što nam je na raspolaganju, gdje će se dodana vrijednost osjetiti i u vašoj Slavoniji. Imali smo neki dan još jednu sjednicu savjeta projekta Slavonija, ona je bila u Novoj Gradiški, gdje je i gradonačelnik SDP-a snažno podržao ono što ova vlada radi za Slavoniju. To je dobro da znaju i SDP-ovci ovdje, a i vi iz Mosta, gdje smo već ugovorili preko 9 milijardi kuna projekata za Slavoniju, gdje nas Svjetska banka prati u tom procesu, imamo sporazum s njima o suradnji koji gledaju kako da bolje fokusiramo sredstva koje idu za Slavoniju, da li je riječ o poljoprivredi, o ruralnom razvoju, o koheziji i u konačnici o mladima.
o mladima, baš o mladima. Imate ovdje ministra Pavića. Pogledajte koliko je ova Vlada uložila u 2,5 godine za zapošljavanje. 4,5 milijarde kuna. Nikada ni jedna Vlada u povijesti Hrvatske nije toliko sredstava uložila za zapošljavanje. I to mladih, žena srednje dobi, teško zapošljivih u ruralnim sredinama, osoba s invaliditetom. Sve te tri skupine. Pogledajte koliko nam je pao postotak nezaposlenih mladih u mandatu ove Vlade u odnosu na ranije. Pogledajte današnji postotak zaposlenih. Točno, demografski problem postoji, problem slobode kretanja je tu, jer koristi se i za iseljavanje. Ali to sve ova Vlada rješava, a i trendovi su. Hvala vam. Hvala vam lijepo. Izvolite očitovanje. Poštovani predsjedniče Vlade, nezadovoljna sam ovom vašom automatskom porukom, jer ono što vi radite osobno i što radi ova vaša Vlada je zapravo jedna praksa koja seli ljude iz njihove domovine. Odlaze mlade, a odlaze i oni stariji. Odlaze tamo gdje će imati normalan život, tražeći ništa drugo nego normalan život. Odlaze tamo gdje će se cijediti njihovo vrijeme, njihov rad i njihov trud, gdje će moći dati doprinos društvu. A kad već spominjete odijela, 1300 kuna, pa vi pripadate onoj zlatnoj mladeži, vas je čekalo odijelo. Vas je čekalo odijelo, a pitate li se vi zapravo kako će diljem Hrvatske svi mladi moći se javiti na taj natječaj za 150 radnih mjesta da bi uopće bili časnici za vezu i kako će oni doći do grada Zagreba i dobiti pokaz od 100 kuna. Znači, njima treba za 6 mjeseci intenzivnog rada 5-6 odjevnih kombinacija poslovnih, jer vi dobro znate da tamo su diplomatski krugovi i da ne mogu doći u trapericama, ali vas to nije briga. Vi o tome ne razmišljate. Vi ste namijenili pola milijarde i u tome ste predvidjeli 150 pokaza po 100 kuna. To ste vi dali mladima. Tu vi poruku šaljete mladima. Ovo je prilika za vašu zlatnu mladež da si stavi još jednu crticu u životopis, ne bi li kasnije bila lakše uhljebljena u hrvatske i europske institucije. To je za tih 150 ljudi. A predložili ste vi ukidanje od 2% za ugovore o djela u proračunu ministarstva, ali te ugovore o djelu neće dobiti mladi na vrhuncu svoje akademske karijere. Dobit će ih odabrani. To je vama Hrvatska u Europskoj uniji. Ništa drugo nego igralište za elitu. Hvala. Imamo povredu poslovnika.